vrlo bitno da imamo čisto srce. Koje zrači? Koje zrači ljubav oko sebe? Suosjećanje. To nije problem. Probajte to razvijeti ako nemate. Probajte to vježbati. Svi imaju, ali neko je to osvijestio, neko nije. Neko to ima prirodno razvijeno više, možda mu otvorena prirodno više ta srčana čakra, a nekom je više otvoren intelekt, neko je više intelektualni tip. Ali bez toga isto život nema smisla. Život nije bogat bez srca, bez te ljubavi, bez tih emocija, bez tog osjećanja. Svi volimo da prema nama neko bude emotivan i suosjećajan. E pa ista stvar je tako i svi vole da mi prema njima budemo suosjećajni i emotivni. Nije to tako teško. Treba jednostavno primjećivati i gledati reakciju kako neko reagira kad smo prema njima grubi, a kako kad smo osjećajni. Kao kad brinemo za njega. Kad on osjeti da nije sam, da je neko sa njim, da se neko može osloniti. Onda on automatski je i on jači. Njegova aura je jača, njegova energija je jača.